5 utakmica, 4 pobjede i 1 neriješen rezultat. Gledatelji na tribinama, nova ambiciozna uprava i plan koji obećavali i vraća nadu neka bolja vremena. Pred 2 godine sam ja Saši dao jednu ideju upravo o Orijentu, poznavajući ovaj veliki potencijal koji ima Orijent kao klub i jednu ideju kako bi napravili sa skromnim normalnim sredstvima jedan sušački riječki klub. Novi dresovi, fotografiranje, brendiranje i uređenje stadiona. Sve podsjeća na jednu ne tako davnu započetu priču sa zapadne strane grada. Rijeka je jedna odlična priča, mi smo potpuno drugačija priča. Drugačija priča koja već sada nadilazi trećeligaške okvire. Ja mislim da grad veličine Rijeke može imati, ako Zagreb ima 6, da Rijeka može imati 2. A sanjati nije zabranjeno.